Ćao svima, dragi svi, dobrodošli u Irena's Cro Cafe. Vrijeme je za novi video i u ovom videu ćemo naučiti kako razlikovati, prepoznati imenice muškog roda, ženskog roda i srednjeg roda u hrvatskom jeziku. Ako ste početnik, početnica ili ako već ovo znate, svakako je dobro ponoviti jer ovo je osnova također za učenje padeža. Daću vam dva primjera za svaki rod i također ćemo pogledati množinu, plural. Pa krenimo. Prvo, imenica muškog roda završavaju na konsonant. Tako znate da je imenica muškog roda u hrvatskom jeziku. Konsonant. Na primjer, prijatelj, lj, konsonant, muški rod. Prijatelj, množina, prijatelji. Prijatelj, prijatelji. Idemo vidjeti još jednu imenicu. Mobitel, l, konsonant, mobiteli. Dakle, zaključak, jednina, konsonant, množina, i. Muški rod je malo, recimo, zeznuti, ima kratke imenice od jednog sloga i one dobivaju nastavak ovi. Na primjer, sin, jedan slog, sinovi, ne sini. Sin, sinovi. Lav, također kratka imenica, lavovi, lavovi. Ok, dragi svi, idemo sada vidjeti ženski rod. Ženski rod ćete prepoznati jer završava na a u jednini. Na primjer, prijateljica, a, ženski rod. Prijateljica, množina, prijateljice. Idemo vidjeti još jednu imenicu. Stolica, a, stolice. Zaključak, imenice ženskog roda u jednini završavaju na a, u množini završavaju na e. Idemo vidjeti imenice srednjeg roda. Imenice srednjeg roda u jednini mogu završavati na o. Na primjer, ogledalo i u množini ogledala. Ili, osim na o, mogu završavati i na e. Dvorište, u množini dvorišta. Dakle, zaključak, imenice srednjeg roda mogu završavati na o ili na e u jednini, a u množini završavaju na a. Dragi svi, iznimke naravno postoje, ali ovo je pravilo koje pokriva većinu imenica. Pripremila sam za vas šalabahter koji će vam pomoći učiti padeže i možete ga preuzeti besplatno dolje u opisu videa i također jednu vježbicu koja ide uz video koju ćete naći na mom Patreon profilu. Patreonima hvala na podršci. Ako i vi želite podržati moj rad i pomoći mi snimati više ovakvih videa, svakako se pridružite našoj zajednici. Svi linkovi su dolje. Sada vam šaljem veliki pozdrav. Hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao, čao!